Ocu koji je krajem veljače bacio svoje četvoro djece s balkona obiteljske kuće produljen istražni zatvor na 2 mjeseca. Zadar domaćin Europskog foruma za mlade stručnjake iz područja baštine, kojem je cilj promicanje kulturne raznolikosti interkulturnog dijaloga. U vojarni u Benkovcu održana svečanost povodom dolaska 3. hrvatskog kontingenta iz Poljske nakon 7-mjesečne misije. Košarkaši Zadra izgubili od CDVita finale za prvaka Hrvatske. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite vijesti dana Adriatic televizije. Zbog opasnosti od ponavljanja dijela i teške okolnosti samog dijela, ocu Spaga koji je svoje četvero malodobne djece u veljači bacio s balkona, produljen je istražni zatvor. Nakon što je psihijatrijskim vještačenjem nad ocem Spaga utvrđeno da je u vrijeme počinjenja kaznenih djela bio ubrojiv, Zadarski sud zaprimio je i DORH-ovu optužnicu, a danas je potvrđeno kako mu se zbog opasnosti od ponavljanja kaznenog djela i teške okolnosti samog djela produljuje istražni zatvor. Danas u 13 sati bilo ročište povodom prijedloga za produljenje istražnog zatvora Josipu Rođaku. Ročište je dovršeno. Rađeno putem video linka, budući da se on nalazi u zatvorskoj bolnici, tako da nije tu u Zadru danas. Njemu je produljen istražni zatvor za daljnja 2 mjeseca. Nakon toga slijedi opet kontrola. Produljen mu je zbog 2 osnova za određivanje, odnosno za produljenje istražnog zatvora, zbog opasnosti od ponavljanja djela i zbog osobito teških okolnosti samog djela, a radi se o kaznenom djelu za koje je propisana kazna dugotrajnog zatvora. Istražni zatvor produljuje mu se za naredna 2 mjeseca. Žalbu na ovu odluku može podnijeti okrivljenik ili njegov odvjetnik u roku od 3 dana. Neslužbeno doznajemo kako suđenje neće započeti prije jeseni. U vojarni u Benkovcu održana je svečanost povodom dolaska 3. hrvatskog kontingenta iz NATO aktivnosti ojačane prednje prisutnosti u Republici Poljskoj. Aktivnost ojačane prednje prisutnosti NATO-a potvrđuje i pokazuje zajedništvo i jedinstvo država članica te snažnu transatlantsku vezu. 18. listopada prošle godine 3. hrvatski kontingent ispraćen je na 7-mjesečnu misiju u Poljsku. Svojim angažmanom u misiji ojačane prednje prisutnosti, ovi vojnici bili su promotori istinskih vrijednosti hrvatskih vojnika. Da su dorasli ovoj zadaći, prepoznao i pohvalio zapovjednik Hrvatske kopnene vojske Siniša Jurković. Čestitam vam na izvršenoj zadaći, na profesionalnom i vojničkom izvršenju ove zadaće. Zadaće u multinacionalnom okruženju, zadaće 1000 km udaljenoj od doma, zadaće kojom ste svaki pojedinac od vas ispunio svoj cilj. Postrojba je ispunila svoj cilj. I na kraju ispunili ste cilj koji znači za Hrvatsku vojsku i Republiku Hrvatsku da i dalje ima svoj status sigurne i pouzdane članice, saveza, partnere, zemlje u izvršenju ovakvih zadaća. Obuka kojom su se pripadnici 3. hrvatskog kontingenta pripremali za odlazak u misiju nije bila ni malo jednostavna, no rezultati iste pokazali su visoku razinu spremnosti, izvrsnosti i profesionalnosti hrvatskih vojnika. U Poljsku, osim hrvatskih vojnika, bilo je vojnika iz drugih zemalja. Što se tiče stranih država, tamo smo znači družili se, radili, obučavali sa pripadnicima oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država, sa Rumunjima, znači Britancima i naravno tamo. Dobro. I kako je bilo ovih 7 mjeseci? Što je bilo najteže? Najteže bilo to što je bilo strašno hladno jedno vrijeme, bilo je užasno malo sunca, a sve ostalo je bilo za preživjeti. Koliko je bilo ispod ništice? Pa u nekim trenucima je bilo ispod -21, ali bilo je u redu. Oprema je dobra. Ovo vam je prva misija? Prva misija, da. Nije zadnja, nadam se. Ovom prilikom nagrađeni su i pohvaljeni zaslužni vojnici i časnici koji su se iskazali na ovoj 7-mjesečnoj zadaći.
Prvi je dan održavanja Europskog foruma za mlade stručnjake iz područja baštine zajedničkog projekta Europske unije i UNESCO-a, kojem je cilj promicanje kulturne raznolikosti interkulturnog dijaloga. Na forumu sudjeluje preko 40 sudionika iz 28 zemalja. Cilj Europskog foruma za mlade stručnjake iz područja baštine je promicanje kulturne raznolikosti i interkulturnog dijaloga, kao i prihvaćanje kulturne baštine u njezinim materijalnim i nematerijalnim oblicima. Posljednjih godina, naročito nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, baština je u fokusu i generator je razvoja. Vidite kroz implementaciju brojnih projekata, između ostalog i ove palače, i na neki način financiranje europsko koje ide u smjeru revitalizacije kulturnih dobara pruža priliku i ekspertima, ali i mladim stručnjacima da na neki način razmijene iskustva i da nađu neki put i neki način na koji bi se kulturna baština mogla implementirati u svakodnevni razvoj grada. Hrvatska je među prvima ratificirala konvenciju o nematerijalnoj kulturnoj baštini. Ova konferencija veliko je iskustvo za sve mlade. Iznimno je čast da se to upravo događa ovdje u Zadru, neposredno nakon što smo i upisali zadarske bastione na listu UNESCO-a na popis kulturne baštine, tako da na neki način je svima ovo jedan podstrek da u stvari mogu dalje ulagati, na neki način razvija se u tom smjeru. Na forumu kojeg organiziraju UNESCO i Europska komisija, Hrvatsko povjerenstvo za UNESCO, Ministarstvo kulture te grad Zadar, okupilo se preko 40 mladih stručnjaka s iskustvom u području kulturne baštine iz 28 zemalja Europske unije u dobi od 25 do 32 godine. Plesna udruga Gesta organizator je Zadarskog plesnog festivala koji se svake godine održava u kazalištu Lutaka Zadar u sjećanje na Nives Šimatović-Predovan, poznatu zadarsku plesnu pedagoginju. Ovogodišnji je festival dobio predznak međunarodni dolaskom plesača iz susjednih zemalja. Održan je još jedan festival plesa u organizaciji Plesne udruge Gesta. Ovogodišnji Zadarski plesni festival in memoriam Nives Šimatović-Predovan međunarodni je jer su stigli plesači iz susjednih zemalja. Ja sam inače onako kao osoba, nisam kampanjac, volim ja to sve na vrijeme odraditi, tako da zapravo priprema za sam festival su trajala puna 3 mjeseca. Evo, imali smo prilike vidjeti 15 ansambala iz Hrvatske, 4 ansambla iz Slovenije, jedan iz Makedonije, jedan iz Bosne i Hercegovine i po prvi puta Švicarci sa svoje 2 plesne škole i jako smo sretni da su ipak uspjeli doći na naš festival. Plesna udruga Gesta proizašla je iz plesnog studija Doma hrvatske mladeži koji je do tada vodila Nives Šimatović-Predovan, a studio je preuzela njena učenica Nena Jurišić, nastavljajući na njenim temeljima. Svake godine ovaj se festival održava u čast Nives, koja je utjecala na brojne zadarske plesače koji se i danas bave plesom te odgajaju nove generacije plesača. Sam festival u svom nazivniku ima, dakle, in memoriam Nives Šimatović-Predovan. Ja kao njena učenica nekako sam osjetila neku, ajmo reći, dužnost, ali ne u negativnom značenju. Osjetila sam nekako dužnost da je se svake godine sjetimo ovako jednom velikom plesnom manifestacijom, kao što je ona bila velika, zapravo mala ali velika, i sigurna sam da bi bila presretna da vidi sve ovo što se događa kroz ovaj protekli vikend i koliko je tu zapravo energije, kao što je i ona bila energična. Znači, sve što je bila ona, to je ovaj festival. 23 izvođača, ansambala, umjetničkih škola, udruga, društava i klubova koji njeguju različite plesne izričaje. Ono je što ovaj festival čini iznimno bogatim i zanimljivim. Za nas je ovaj međunarodni festival od izuzetne važnosti u ovoj plesnoj sezoni kao i u svakoj prethodnoj. Mi smo od samog početka na ovom festivalu. Dolazimo iz Požege, iz umjetničke organizacije Plesna radionica Ljane Lončar. Bavimo se isključivo suvremenim plesom, tako da su odlasci na festivale zapravo nama najdraža nagrada. S obzirom da ne idemo po natjecanjima puno, festivali su doista prilika pokazati svoj rad i umijeće zajedno sa kolegama koje međusobno
se poštujemo i volimo se susretati na festivalima. Evo, čime se danas predstavljate? Danas se predstavljamo sa koreografijom naziva NAMP, to je plesni duet kojeg plešu Lea Majski i Ana Marija Jakubek, koji su evo nedavno na Treps festivalu osvojile nagradu za najuspješniju koreografiju suvremenog plesa u kategoriji seniorki. Prošle godine sam bila prvi put, sad mi je žao da nisam i sve druge godine bila, ali dobro, počeli smo. Gesta ove godine dolazi konačno i u Varaždin. Njihova voditeljica nam je rekla da su bili već u svim gradovima i svim plesnim studijima, još smo samo mi gore na sjeveru ostali i to nam je izuzetno drago da ostvarujemo Varaždin i Zadarovu odličnu suradnju. Ja mislim da je Nena zadovoljna s nama, mi smo uvijek zadovoljni kad dođemo tu i uvijek nam je lijepo u Zadru. S čim se vi danas predstavljate? To je koreografija suvremenog plesa, zove se Geometrija, inače je to ulomak iz predstave Klasika u novom ruhu koju smo u Varaždinu u HNK igrali u veljači. Svaki studio dolazi s jednom koreografijom, jer je jako puno programa i ne bi bilo dobro da sa više koreografija dolazimo, ali želja nam uvijek da se nekak sa što više materijala predstavimo. Ali današnji moderni programi moraju imati taj neki tajming da se brzo izmjenjuju te kratke 3 ili 4 minute koreografije i onda to bude veselo, živo i raznoliko. Festival je jako lijep, pozitivan, vrlo je kreativan i sviđa mi se to što je plesna udruga Gesta zapravo skupila različite plesne žanrove i uvijek je interesantno da dolaze iste skupine, a uvijek sa nekakvim drugim svojim stvaralaštvom i lijepo je zapravo podržavati ovakve projekte, jer ples je vrlo širok i velik u Hrvatskoj, možda to tako ne izgleda, ali to zapravo tako jeste i ja volim podržavati festivale evo ovog tipa kao što to radi plesna udruga Gesta. Čime se vi predstavljate danas? Pa danas ćemo se predstaviti jednom našom novom koreografijom koja se zove Discussion. Zelo nam je lepo. Vrlo nam je lijepo u Zadru, tu smo već 6. ili 7. put i rado se vraćamo jer uživamo u druženju. Uživamo u družbi. Pa ja mislim da to odlična stvar za Zadar općenito, jer u Zadru ima dosta plesa i treba ga obilježiti sa nekakvim festivalom ovog tipa. Nena je to jako dobro napravila, okuplja sve više i više djece, 8. godinu smo sad za redom tu i osobno moja djeca iz Zagreba sve mogu propustiti, ali Zadarski festival ne. Plesaoci iz Krškega. Plesači iz Krškog informirali su nas o ovom festivalu i ove godine smo došli. Jako sam sretna što su naši stariji plesači imali mogućnost iskusiti na završetku svoga školovanja ovakav jedan dobro organiziran festival, te da imaju mogućnost vidjeti svoje vršnjake iz različitih plesnih žanrova. Različne plesne zvrsti. U sklopu festivala profesionalnu plesnu predstavu izvele su Zadranke Anđela Bugarija i Gendis Putri Kartini duet Set Out. Čarolija, dobra vibracija i sjajni plesači, kao i oduševljena publika, učinili su ovaj dan ne samo kazalište Lutaka mjestom plesa, već i Zadar gradom plesa. Sedmi po redu festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi u gosti je proteklog vikenda u Zadarskom HNK 12 izvođača iz Hrvatske te 2 iz Bosne i Hercegovine. U Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar održan je 7. festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi Zadar 2019. Dodijelile su se nagrade za najbolji tekst, glazbu, aranžman te nagrada stručnog ocjenjivačkog žirija i publike. Matija Čirjak za skladbu Najveći osvojila je nagradu publike i nagradu ocjenjivačkog žirija. Ja sam autor i teksta i glazbe. Pjesma je nastala nekako na početku prije nekih 4 godine kad sam ona počela, ajmo reći, pisati. I eto, od te pjesme nanizalo se još nekih možda 15 pjesama i eto, idemo malo po malo. 7. je festival završio uspješno kao i svaki do sada. Mi smo presretni, publika je, vidjeli ste i sami, prezadovoljna. Evo ga, imamo čak pobjednika i to 2 nagrade, 1 pobjednik i nagradu stručnog žirija i nagradu publike. To je Matija Čirjak iz Vrane, mlada izvođačica. Evo ga, sve je bilo dobro. Nadamo se da se vidimo i sljedeće godine.
zadovoljni smo sa skladbama koje su izvođači izvodili, ukupno 12 izvođača iz raznih krajeva Republike Hrvatske, naravno toga dva izvođača iz Bosne i Hercegovine. Izvođači su nastupili u pratnju festivalskog benda pod ravnanjem Saše Miočića uz članove benda Vedrana Supičića, Franju Judnića, Ivana Gulana i Ivana Useneka. Revijalni gost festivala bila je Željka Marinović, jedna od najistaknutijih izvođača na duhovnoj glazbenoj sceni. U dramatičnoj utakmici polufinalne serije za finale prvaka Hrvatske Nazorova momčad izgubila od Cedevite rezultatom 72:71. U Krešinom domu sve zatihnulo kada je 2 sekunde prije kraja Pulen uzeo loptu i pogodio tricu s 9 metara. Cedevitu sada u borbi za naslov čeka Cibona. Košarkaši Zadra nisu se uspjeli plasirati u finale prvenstva Hrvatske. Cijela dvorana je zatihnula u trenutku kada je na isteku susreta s 9 metara Pulen pogodio tricu i odveo Cedevitu u finale gdje ih čeka Cibona. Zadar je utakmicu izgubio rezultatom 72:71. Pa evo, čestitam bi ekipi Cedevita na pobjede. Mislim da bi bila zaslužena i da je otišla na našu stranu, ali što je rekao, trener imac, takav je sport. Danas nama, sutra njima i ne znam što bi rekao. Mislim da smo u nekim trenucima mogli biti pametniji, pogotovo na padačkom dijelu, ali da se nismo borili, to na niko ne može sigurno reći. Zadrani su stigli do kraja jedne turbulentne sezone, a unatoč ovom bolnom porazu trener Nazor zadovoljan je na koji način je sezona završila. Mi, po tom mislim na Zadar, jel? Kad kažem mi, smo odigrali 5 utakmica sa Cedevitom i došli na jednu loptu i zbog toga sam ponosan na moje momke što smo završili sezonu na najbolji mogući način. Kontrolirali smo utakmicu većim dijelom. Ono gdje smo imali problema, to su, kako sam naglasio i u početku, u najavi utakmice, to su te izgubljene lopte kojima smo praktički sami davali koševe Cedeviti. To je ono što bode u oči, mislim da je bilo 22. I to je ono generalno, jel? Što da nije bilo toga sigurno bi iskontrolirali utakmicu do kraja. Trener Cedevite, kako je i sam rekao, bio je posebno emocionalan. Razlog tome je što je sam sebi prebacivao situaciju u kojoj se našla njegova momčad. Ali jednostavno danas sam bio vrlo, vrlo emocionalan iz razloga što dosta sebi prebacujem zašto je serija došla do 2-2. Jel? Jednostavno i sam sam u nekim stvarima u prijašnjim utakmicama grešio što se tiče utakmice i što se tiče, ajmo reći, neke taktike, tako da se na kraju svelo, jel, na tu majstoricu gdje vidjeli ste i sami. Kažem da sam na drugoj strani, to je za skočić mosta, jel. Sreća nas je popratila. Ne može se reći nezasluženo. Međutim, isto tako, mislim da je ono za igrače i vodstvo Zadra najgora moguća situacija, a s druge strane opet za košarku dobro, bila je puna dvorana. U redovima Zadra najviše koševa, njih 20, postigao je Dašić, a do finala Cedevitu je predvodio Kops, također s 20 koševa. Podsjetimo, Cedevitu u finalu čeka Cibona u utakmici u kojoj će se odlučiti o naslovu prvaka Hrvatske. Iz Policijske uprave Zadarske stiže obavijest. U petak 17. svibnja u 9 sati na Limburskoj obali u Zadru dogodila se prometna nesreća u kojoj je teško ozlijeđena 68-godišnja pješakinja. Naime, kada se pješakinja kretala nogostupom ulice, prolazeći pokraj nepropisno parkiranog teretnog vozila, za sada iz neutvrđenih razloga izgubila ravnotežu i pala na bočni dio automobila, koji je tom prilikom prolazio kolnikom ulice, a potom na kolnik te zadobila teške tjelesne ozljede.
Radi razjašnjavanja svih okolnosti ove prometne nesreće, molimo građane koji su bili svjedoci ili imaju korisna saznanja da to dojave postaji prometne policije Zadar na broj telefona 023-345-239 ili putem elektroničke pošte na adresu zadarska@policija.hr. Također, eventualni očevici korisne informacije mogu dati u njima najbližoj policijskoj postaji ili na telefon 192. Tjedan je započeo sunčanim vremenom, a hoće li se takvo vrijeme i nastaviti? Pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je prevladavalo sunčano i razmjerno toplo vrijeme. Puhalo je jugo. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 14, najviša dnevna od 15 do 17 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra promjenjivo i nestabilno. Mjestimice će biti kiše te pljuskova s grmljavinom. Puhaće jugo, jutarnja temperatura zraka od 12 do 15, najviša dnevna od 15 do 17 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima dana. Ostanite uz program Adriatic televizije. U 21 sat i 25 minuta na rasporedu je emisija Sportski pregled. Doviđenja.